Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Ja sam Patricija Mezina, vi gledate još jedan studentski grad. Nadam se da ste riješili sve ispite i da ste spremni za nove izazove koji vas očekuju u ljetnom semestru. Za vas smo i ovog puta pripremili zanimljive priloge i događanja. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, priče, pitanje i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ostanite s nama i pogledajte koje smo teme izdvojili. Ministar Gari Cappelli kuhao sa studentima gastronomije. Donosimo priču o studentu filozofije koji ima samo jednu želju – ponovno hodati. Struka na nogama zbog novog popisa lektire. Turistička sezona je pred vratima, a mladi i studenti gastronomije već su spremni za nju. Marljivost i rad tijekom cijele godine predstavili su i ministru Cappelliju, koji je sa zadovoljstvom probao ukusne gastronomske delicije koje su pripremili. Usklađivanje studija s tržištem rada, cilj je koji bi svaka obrazovna ustanova trebala zadovoljiti. No taj cilj još uvijek nije postignut, a njegova realizacija je spora. Hrvatska kao priznata turistička destinacija teži vrhunskim stručnjacima, koji trebaju doprinijeti razvoju gastroenološkog proizvoda. Važno je da Hrvatska ima kvalitetne kadrove koji su educirani za kreiranje vrhunskih proizvoda, koji idu u korak sa suvremenim dostignućima. U tom smjeru, Ministarstvo turizma potiče izvrsnost kod studenata. Što se tiče školovanja kadrova, stipendiranja, važnosti ovog zanimanja, mi smo negdje ove godine, što je 18. 19. negdje oko 374 stipendije podijelili. Dakle, to su stipendije koje idu zajedno sa poslodavcima, 1200 kuna, pola mi, pola poslodavac. Tu je negdje 22 tvrtke koje su učestvovale, dakle, zajedno s nama na natječaju. I to je jedna dobra brojka, dakle, mi govorimo negdje prije godinu i pol dana imali smo 50% manje prijavljenih na stipendije. Dakle, možemo reći da taj broj ipak raste i da je negdje, evo, za tih 374 podijeljeno će biti oko 2 miliona i 100 tisuća kuna. Ministar Cappelli posjetio je studente gastronomije, a oni su mu za dobrodošlicu pripremili pravi gastronomski specijalitet. Danas radimo rižoto od bifteka. Rižoto od bifteka je moje jelo koje sam malo interpretirao zapravo verziju skradinskog rižota, pa ima povezivost sa hrvatskom i sa našim tradicionalnim rižotom. Znači, imamo bifte koji kad se kuha sa rižom karnaroli, nakon iskuhavanja postane toliko kremast da se biftek sam raspada uz rižu. A mantekiramo ga sa sirevima radimo. Sa žlicom u rukama i u pravom kuharskom izdanju, ministar Cappelli probao je pripremljena jela. I ocjena je definitivno jako, jako dobra. Sjajna, kremast je, ukusan je, osjeća ga se već u ustima, se ga već osjeća, da ima onu gustoću, onu kvalitetu, ima malo lagano onih mirodija koje taman zagrebu, što bi se reklo, na grlu. Tu je to. Osim studenata u pripremi jela sudjelovao je i Tonči Glavina, državni tajnik u Ministarstvu turizma. Ministar Cappelli degustirao je i njegov specijalitet. Ovo je moj državni tajnik radio, pa ako me se hoće riješiti. Mene, ja, ekipa što je radila se izvrsni. Ovo je bolje. To su takvi detalji. Ova dva su malo slabija u smislu mirodija od onog prvog. Malo je manje, ona je malo žešća. Ona je malo žešća, recimo, to ovisi, o začinju ovisi kako i ko voli. Evo su malo laganije, recimo. Gastronomski smjer popularan je među studentima, te se sve više brucoša iza njega odluči. Mi ovdje imamo studente u Zagrebu prve i druge godine, jer ne funkcioniramo više od dvije godine. Znači, nemamo treću godinu i ovdje radimo praktični dio nastave za studente koje osposobljavamo da sutra budu u privredi korisni sebi i društvu za koje ispred. Za školovanje mladih stručnjaka najvažnije je imati dobar omjer teorijskog i praktičnog dijela. Mi ih ovdje učimo i treniramo doslovno u sasvim drugačijim okolnostima nego što je to prije.
bilo u obrazovanju u našim školama. Znači oni imaju mogućnost da nauče praktično, da dožive sve uz jedan dobar trening. Jer ako ponavljate stvari iz trenutka u trenutak, vi tu stječete samopouzdanje, znanje, volju i htjenje. Mi ih upravo to učimo. A studenti se najviše treniraju na pripremi tradicionalnih hrvatskih jela. Oni kuhaju autohtonu hrvatsku kuhinju, zatim evropsku i svjetsku kuhinju, sve zavisno o semestrima koje polaze. Znači u prvom dijelu, prve godine, prva dva semestra uče osnove kulinarstva i ugostiteljskog kuharstva. Ugostiteljsko kuharstvo je različito od onoga što imamo, što znate, ono 2-3-1 kuha i tako, što imamo te emisije, to je malo drugačije. Na pitanje zašto su odlučili upisati ovaj smjer, studenti imaju samo jedan odgovor. Iz ljubavi prema hrani i kuhanju. I naravno ovo je jako idealna prilika da naučimo osnove kako bi mogli kasnije raditi i usavršavati se. Evo što si tu do sada naučila? Krenuli smo od osnova, od temeljaca, na primjer, radili smo sa poznatim šefovima, filetirali smo ribu, umake smo radili osnovne koje su baza za sve dalje, za neka kompliciranija jela i... Koje je tvoje najdraže jelo? Definitivno najviše volim pripremati ribu, morske plodove, sipu, lignje i naravno meso, u bilo koji način. Zašto? Ribu nisam prije jela, nekako u mojoj obitelji nisu preferirali riblja jela. Međutim, kak sam došla ovdje, nekako rodila se ta ljubav i mogu se napraviti jako fina jela sa ribom. Bio nam je šef David Skoko i stvarno otvorio nam je vidike za pripremanje ribe. Jesi li zadovoljna programom koji ovaj zapravo smjer nudi? Jesam, zato jer obuhvaća apsolutno sve od ekonomije, računovodstva, imamo radionice, apsolutno svaki aspekt menadžmenta je pokriven i učimo. Studenti imaju priliku naučiti moderne kulinarske trendove i primijeniti ih. Ključ uspjeha za hrvatsku gastronomiju, čiji razvoj ide samo uzlaznom putanjom. Dvadesetogodišnji Marin Kos student je filozofije na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Na prvi pogled Marin je običan student koji živi normalan studentski život. Zajedno sa Zijadom Sokolovićem objavio je zbirku pjesama. No Marin ima cerebralnu paralizu, trombocitopeniju i osteoporozu, a njegova jedina želja je ponovno hodati. U sljedećim minutama donosimo njegovu priču. Marin Kos, student je koji dolazi iz Siska, ali Zagreb je njegova stalna adresa. Glavni razlog tome je fakultet koji je odabrao. Riječ je o marljivom i vrijednom studentu koji nam je otkrio zašto je upisao baš filozofiju. Što me je privuklo? To je pitanje koje nema neki suviše intrigantan odgovor. Mogao bih reći da sam tu našao jedinu mogućnost studija koja mi je bila odgovarajuća. Zašto filozofija? Nije stvar u tome da sam odabrao studij filozofije, nego odabrao sam jednu instancu slobode, recimo to tako. U onoj mjeri u kojoj jedan obrazovni sustav to može dopustiti, odnosno u kojoj on može uopće pretendirati da sebe naziva slobodnim. Jer, recimo, studiji takozvanih znanosti su studiji koji su vrijedni, ja ih nemam nikakvu namjeru omalovažavati, ali to su studiji koji postupaju unutar određenih obrazaca samih znanosti. Naravno, isto vrijedi za studij takozvane filozofije, samo što on omogućava određeno provlačenje do konkretne mogućnosti slobode kao takve. Jako je zadovoljno s uvjetima i mogućnostima koje mu fakultet pruža. S tehničke strane kao takve zaista nemam što prigovoriti. Nisam naišao apsolutno na nikakvu nesusretljivost. Bilo od bilo kojih djelatnika, od profesora itd. Zaista radi se o,
to je pleonazam, ali o veoma čovječnim ljudima. Zadovoljan jesam, naravno ne mogu biti zadovoljan u jednom punom značenju te riječi, naprosto jer nisam zadovoljan danom formom obrazovanja, što dakle nije nužno krivica konkretne institucije kao takve, već jednog društvenog kretanja koje pretpostavlja da čovjek bude nešto što on prema svojoj biti naprosto nije. Trenutno je student treće godine, ali u studentske obaveze ima vremena i za pisanje. Pisanjem se bavi od svoje sedme godine, a s 13 godina surađivao je sa Zijadom Sokolovićem. Pišem pjesme ne stoga što to volim činiti, svakako volim, ali to pisanje pjesama kao takvo je jedan konkretan izraz same ljudskosti, koja naravno ne mora se izraziti na nužno takav način. Sad, kako je do toga svega došlo, to je zanimljiva priča. Počeo sam, tako reći spontano, počeo sam kroz prvotni doticaj s poezijom u osnovnoj školi u ranim razredima. Ako igrom slučaja je to došlo do ruku, do očiju Zijaha Sokolovića, jednog glumca koji je odlučio napraviti jednu plemenitu ludost i jednom dječaku to složiti u jednu malenu zbirku poezije na kojoj ću mu biti veoma zahvalan do kraja života svoga, naravno. Marin neprestano istražuje i nema namjeru stati. Za njega ne postoje nikakve prepreke. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Središnji ured za međunarodnu suradnju Sveučilišta u Zagrebu 22. veljače organizira Dan dobrodošlice za strane studente, koji na Sveučilište u Zagrebu dolaze na studentsku razmjenu u ljetnom semestru akademske godine 2018-2019. Najveći broj studenata dolazi na razmjenu u sklopu Erasmus Plus programa. Vrijednost projekta i na natječaju dobivenih nepovratnih stipendija za akademsku godinu 2018-2019 je više od 3 milijuna eura za programske države Europske unije, dok je u okviru Erasmus Plus projekta za partnerske izvan europske države na raspolaganju gotovo 250 tisuća eura. Dan dobrodošlice bit će održan u Velikoj dvorani Arhitektonskog, Geodetskog i Građevinskog fakulteta. Hrvatski studenti iz Erasmus Student Networka Zagreb održat će prezentaciju za strane studente o studiranju i studentskom životu u Zagrebu, te će upoznati studente s aktivnostima koje će za njih organizirati tijekom semestra poput izleta, posjeta kulturnim događanjima, društveno korisnog rada, zajedničkih druženja, učenja hrvatskog i stranih jezika i slično. Ured za međunarodnu suradnju do 24. veljače organizira i tjedan dobrodošlice za dolazne strane studente. U tjednu dobrodošlice predviđene su razne aktivnosti. U programu je i orguljaški koncert u crkvi Svetog Marka, kao i izlet u Nacionalni park Plitvička jezera. Hrvatski studiji Sveučilišta u Zagrebu u okviru projekta Suradnja s hrvatskim autohtonim zajednicama u dijaspori i udruga Knezovi Krčki Frankopani organiziraju ljetnu školu hrvatskog jezika i hrvatske kulture za nastavnike hrvatskog jezika iz dijaspore u gradu Krku od 13. do 20. srpnja 2019. Svakodnevno će se održavati nastava iz hrvatskog jezika i kulture, a organizirat će se i 4 izleta na otočić Košljun u Juran Dvor i Bašku u oazu Župe Krk, te jedan izlet brod koji će izabrati polaznici škole. Biće organiziran i posjet likovnim izložbama u gradu Krku. Polaznici će svakodnevno imati slobodnog vremena za kupanje i odmor. Prijaviti se mogu svi zainteresirani nastavnici i studenti hrvatskog jezika iz dijaspore. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove, te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb.
Nedavno su objavljeni novi kurikulumi za hrvatski jezik, jedan za osnovne škole i gimnazije, te drugi za srednje strukovne škole. Posljednjih su dana izazvali brojne reakcije negodovanja struke, pisaca, urednika, nastavnika, knjižničara i drugih, koji zamjeraju što taj popis ne sadrži suvremene autore i knjige koje bi poticale djecu na čitanje. Iako je ministrica Divjak prihvatila kritike i najavila promjene, struka predviđa, u budućnosti će takvo nezadovoljstvo poprimiti puno šire razmjere. Djeca ne smiju i ne moraju mnogo toga praštati odraslima. Jedan je od brojnih citata iz omiljene lektire Mali princ, koja je zajedno sa svim dijelima suvremenih autora izbačena iz novog kurikuluma za hrvatski jezik. Pipi duga čarapa, putovanje u središte zemlje, Heidi, Pinokio, Peter Pan, plesna haljina žutog maslačka, miševi i mačke na glavačke, Grgačvarak, samo su neka od izbačenih dijela koja su mnogim generacijama obilježila djetinjstvo. Ostali su Pavo Palačić i Miro Gavran, i to se dva djela, ja mislim. Tako da su isključivo kanonska djela u lektiri, kanonska djela hrvatske svjetske književnosti, dok je obrađivanje suvremenih autora prepušteno učiteljicama bez ikakvih smjernica koje je do sad pružao prošireni popis lektiri. Jako sam iznenađen, moram priznati, takvim razvojem situacije, to mi se nimalo nisam nadao, a čuo sam se sa cijelim nizom književnika koji razmišljaju vrlo slično kao ja. Hrvatsko društvo pisaca je odmah uputilo jedno pismo u suradnji sa društvom književnika za djecu i mlade. Cijeli je niz književnika i udruga izrazio nezadovoljstvo takvim kurikulumom. U budućnosti će tako nezadovoljstvo poprimiti puno šire razmjere, a ljudi koji su donijeli takav kurikulum morat će objašnjavati zašto su to učinili. U cijeli problem bi, osim Ministarstva znanosti i obrazovanja, trebalo biti uključeno i Ministarstvo kulture, naglašava Kovačević, te dodaje. Ono što je tu ključno, da je, znači, prošle godine je nacionalni program poticanja čitanja dobio veliki publicitet. Smatra se da je to izuzetno važno za današnje generacije. Uvijek je bilo važno poticanje čitanja, ali pogotovo za današnje generacije koje su izložene digitalnim i vrstama zabave i komunikacije. Treba što više učiniti na poticanju čitanja. Ispravno bi bilo, znači, djecu navike čitanja stjecati sa suvremenim autorima koju današnji mladi puno bolje razumiju. Mišljenje stručnjaka, kanonska djela svakako treba čitati, ali nakon što se stekne navika čitanja, a to se postiže djelima suvremene književnosti. Susreti sa suvremenim književnicima, čitanje suvremenih književnika jako je važno za stjecanje navike čitanja. Mislim da ćemo tijekom sljedećih dana doznati što se doista dogodilo. Jer je u izradu kurikuluma bili su uključeni i stručnjaci. Međutim, od nekih ljudi koji su bili uključeni u izradu tog kurikuluma sam čuo da su bili jako iznenađeni dokumentom koji su pročitali u Narodnim novinama. Prema tome, to je sve skupa očito išlo mimo stručnjaka koji su angažirani na tom projektu. Osim domaćih, izbačeni su i autori iz strane književnosti. Jedan od njih predstavnik takozvane proze u trapericama, omiljeni pisar Jerome David Salinger, njegov Lovac u žitu. Djeca ne smiju i ne moraju mnogo toga praštati odraslima, rekao je Mali princ i bio je u pravu. Novi popis lektire zasigurno im neće oprostiti. Nakon brojnih prozivki oglasila se i ministrica Divjak, te iz Brisela poručila da je medijska prašina podignuta na potpuno pogrešnim temeljima, na temelju lažnih vijesti, nepoznavanja činjenica i nečitanja. Primjerice, dnevnik Ane Frank bio je dosad na popisu izborne lektire, a to će biti i u buduće. Ježeva kućica dosad nije bila na popisu ni obavezne ni izborne lektire, a za koju se sad govori da je izbačena. Divjak poručuje da su posrijedi financijski interesi da se neke knjige nađu na popisu literature, jer opremanje školske knjižnice samo s jednim naslovom može iznositi od 2 do 3 milijuna kuna. A treća kategorija su oni koji ne čitaju što piše u dokumentima, naglasila je ministrica. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili novinari televizije Student. Jeste vi iz tebe studenta? Da, jesmo.
Svakog ponedjeljka u Đorđićevoj ulici sastaju se entuzijasti debatnog kluba Zagreb Student Debate Forum. Kao mentori i suci tu su iskusni debatanti, Tin Puljić i Lovro Šprem. Upravo su se vratili s natjecanja u Cape Townu u Južnoafričkoj Republici. Veliki je uspjeh što su došli do finala u kategoriji engleski kao materinji jezik i proglašeni najboljom ekipom sa neengleskog govornog područja. Sad, za pobjedit je, ne znam, potrebno biti uvjerljiviji što se tiče toga da li treba podržati tezu ili ne prema sucu. Ovisno o debati, to može biti različite stvari, može biti bolja argumentacija, možda bolji stil, bolja strategija, ovisi stvarno. Na natjecanju sudjeluju 4 tima. 2 tima zastupaju tezu za, a 2 protiv. Tezu saznaju na početku runde i dobiju 15 minuta za pripremu argumenata. Mislim da je dobra stvar zapravo što smo mi dosta različiti u nekim pogledima. Možda i stvarima kojim puno znamo, i interesima. Možda i nekom stilu debatiranja, načinu na koji možemo baratiti engleski i koristiti. Ne znam, tim recimo puno bolje koristi neke stilske figure, nekakav viši engleski i tako neke stvari. Pa smo dosta komplementarni kod tim i sviđat ćemo se recimo različitim sucima. Bavljenje debatom zahtijeva opće znanje. Tin je student politologije, a Lovro ekonomije. Obojica dosta čitaju u slobodno vrijeme i inače ih zanimaju teme koje su česte u debatama. Nama dvojicu uvijek najbolje sjednu međunarodni odnosi, pa sad na svjetskom prvenstvu smo imali vezano uz izlazak SAD-a iz Sirije, da li bila dobra ideja ili ne, to nam je recimo obojici sjelo. S druge strane, nekako ovako više, ajmo reći, nepraktična društvena pitanja. Nas znaju malo ove nestrane, pa ako nas zatekne postmoderni feminizam ili nešto slično tome, ovaj, tu smo malo slabiji, ali se snažimo uvijek nekako. S debatnim klubom su proputovali mnoge zemlje svijeta. Turska, Finska, Velika Britanija, Estonija i sve susjedne zemlje. Unatoč zavidnim rezultatima, državno i sveučilišno ulaganje u debatu je minimalno. Klub nema svoj prostor, a putovanje u Južnoafričku republiku su im omogućili fakulteti i privatni sponzori. To bi neke mjerodavne institucije kao grad i ministarstvo mogli malo više obratiti pozornost da ono, postoje tamo nekakva dva lika iz Zagreba koje rutinski pobjeđuju Oxford i Harvard, a nismo im dali ni kune, e to bi se već moglo. Za studente i srednjoškolce koji se muče s javnim izlaganjima, Tin i Lovro imaju savjet. Ono, podigni glavu s papira, izvježbaj se doma ako ti nije intuitivno da to radiš sam i objašnjavaj ljudima, nemoj čitati. I uvijek je ključno na početku da pridobije publiku. Znači neka fora, neka šala, ono prolomi se smijeh i onda nekako lakše svi se opuste, pa i tebi lakše postojiš pred njima. To je recimo nešto pokušavamo. Sve se to može naučiti u debatnom klubu poput ovog. Ili osvrnite se oko sebe. Dečki možda upravo vode teče debate na vašem fakultetu. Ovo tjedni Studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim zanimljivim pričama. Pratite nas na našem Facebook profilu te nam pišite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Vidimo se idući četvrtak, a do tada lijep pozdrav!